FIMI Media 2.0. Dakle, FIMI Media 2.0. Može li ovaj račun platiti stranka? Što to znači? To znači da je taj račun plaćao netko drugi. Sa onim porukama koje su izašle prošli tjedan, koje se odnose na zapošljavanje, ali isto tako s onim porukama koje se odnose na dogovaranje poslova, na interveniranje za to da pojedina trgovačka društva dobiju posao sa Hrvatskim šumama, očito je da se ovdje događa potpuno ista stvar kao što je bila sa FIMI Medijom prije nekoliko godina, prije više od desetljeća. Razlika je jedina u tome što su informatički sustavi postali sofisticiraniji, što se sad novac više ne izvlači sa crnim torbama, iako ni to nije isključeno, već se to radi preko računa. Sve u svemu isti način rada. Ovo se mora istražiti do kraja, ovo naprosto ne može ostati samo na porukama koje su objavljene u jednom tjedniku i ako neko smatra da su ove moje riječi pritisak, ama zabole me.